drage Hrvatice i Hrvati u domovini i u svijetu i svi građani Hrvatske. S čvrstom vjerom u bolje hrvatsko sutra u idućoj 1995. godini čestitam Novu godinu svim pripadnicima Hrvatske vojske i redarstva koji i noćas na bojišnicama stoje na braniku domovine i na ulicama bdiju nad sigurnošću građana. Ulazimo u Novu godinu s osvjedočenom vjerom u svoj narod i s nadom u okončanje ratne krize, oslobođenje okupiranih hrvatskih područja, u pravedan mir u Bosni i Hercegovini, u normalizaciju hrvatsko-srpskih odnosa i u još bolje razumijevanje Hrvatske s drugim narodima svijeta. S tom vjerom i nadom, dragi moji sunarodnjaci i sugrađani, želim vam u novoj godini puno zdravlja i uspjeha, osobnog zadovoljstva i sreće na dobrobit vaših obitelji i cijele nam Hrvatske domovine. Neka nam je svima sretna i blagoslovljena